ratu i obrađuje razdoblje jugoslavenske krize u dramatičnoj 1990. i 1991. godini, sve do opće ofenzive Srbije i JNA na Hrvatsku. Naravno, naše gledateljstvo i odviše dobro poznaje to vrijeme i osjetilo ga je na vlastitim leđima kroz pripremu i otvorenu agresiju velikosrpskog imperijalizma. Ipak, ova će epizoda biti iznimno zanimljiva jer obiljem dokumentarne građe i svjedočenjem mnogobrojnih sudionika, posebno onih koji su djelovali na srpskoj sceni, otkriva pozadinu i namjere velikosrpskog vrha da slomi demokratsku Hrvatsku. Britanski pristup nama dobro znanim zbivanjima nije potrebno šire komentirati jer je uobičajeno manjkav, pa je tako svijetu koji seriju prikazuje djelomice nerazumljiv, pogotovo kad je riječ o dubljoj analizi položaja Hrvatske u Jugoslaviji i otporu što ga je Hrvatska morala radi vlastita opstanka organizirati protiv velikosrpskih težnji. Neka su mjesta očito tendenciozno postavljena, primjerice poistovjećivanje hrvatske zastave sa simbolima NDH, što je nasljeđe stare srpske promidžbe o Hrvatima. Sve u svemu, i ova će epizoda serije Smrt Jugoslavije zacijelo plijeniti vašu pozornost, a na vama je da sami procijenite koliko je i kako predočena istina o zbivanjima čiji smo bili suvremenici. Bila je maglovita noć, tamo postavili smo oficire KOS-a na takvim tačkama da nam osmatraju. Negde oko 2 sata ustanovili smo da se na graničnom prelazu nalaze najodgovorniji ljudi iz Ministarstva unutrašnjih poslova Hrvatske. Prva 2 kamiona takvog naoružanja su prešla granicu prema Čakovcu i ona su vrlo brzo raspoređena po našim policijskim stanicama na teritoriji cijele Republike Hrvatske. Tako je počela tajna operacija koja će dovesti do rata za neovisnost Hrvatske od Jugoslavije. Where you can still find ancient towns ruined by a crystal clear sea. Yugoslavia is a country with a long turbulent history. After World War II, it became a socialist federation made up of 6 republics and 2 autonomous regions. It speaks 5 official languages and prays to an Eastern Orthodox, Catholic and Muslim god. This is no imaginary land. This is Yugoslavia. Godine 1990. federacija 6 republika koje su tvorile Jugoslaviju još je bila jedinstvena. Ali sa slomom komunizma 2 glavne republike, Srbija i Hrvatska, došle su pod utjecaj suparničkih nacionalizama. Kosovsko junaštvo već 6 vekova... Srpski predsjednik Slobodan Milošević prvi je raspalio svoj narod. Brani naš ponos, ne da nam da zaboravimo da smo jednom bili vojska velika. Srpska prijetnja izazvala je narod u susjednoj Hrvatskoj da na nju odgovori. Na prvim slobodnim izborima za svojega predsjednika izabrali su nacionalista Franju Tuđmana. Danas je Hrist triumfalno ušao u Jeruzalem, dočekan i pozdravljen od naroda kao Mesija. I glavni grad Hrvatske danas liči na Jeruzalem. Franjo Tuđman dolazi pred građane. Mislim da je u tom vremenu trebalo daleko više suptilnosti, posebno kad se znalo da smo i one Srbe koji su bili za dogovor, koji su bili za Hrvatsku, dobijali protiv sebe. U pustom području južne Hrvatske živjeli su mnogobrojni Srbi. Upravo je tu sjevnula iskra koja će zapaliti cijelu Jugoslaviju.
ovu prašnjavu u željezničkom čvorištu Kninu. Lokalna policija, većinom srpska, nije priznala novo izabranu vladu predsjednika Tuđmana. Inspektor Martić da rekao da je ovo narodna milicija i da ne sluša hrvatsku vladu, nego samo ovaj narod. Je protiv te hrvatske vlade koja nam stvara zlo. Tako, glasno, jasno. Eto. To reci Mile Martić, onaj što se zapisam, to sam ja. Kao kažete se da sam rekao. Pa bilo je jasno dato do znanja da milicija u Hrvatskoj, odnosno milicionari srpske nacionalnosti, da će morati da prihvate obilježja, simbole koje su bile za vrijeme zloglasne NDH države. Srbima su još u bolnu sjećanju bili posljednji nacionalisti koji su vladali Hrvatskom. Bili su Hitlerovi saveznici i pod zastavom s kockastim poljima ubili su stotine tisuća Srba. Tuđmanovo prihvaćanje te zastave doživjeli su kao da im pred očima maše nacističkim kukastim križem. Kad je Tuđman poslao svoga pomoćnika ministra unutarnjih poslova da riješi problem s pobunjeničkom policijom, srpski gradonačelnik Zubar pripremio mu je poseban doček. Nemojte praviti gužvu pred vratima. Pređite na drugu stranu ulice. Pređite na drugu stranu. Ja sam tada preko puta milicijske stanice u bašti kafića sazvao aktiviste svoje stranke i naredio im da se narod okupi. Na sastanku u policijskoj postaji hrvatski dužnosnik pristupio je pomirbeno prema djelatnicima koji su mu bili podređeni. Molim policiji, svaki čovjek ima pravo na svoje političko mišljenje. Nakon ti moje riječi uslijedila je jedna reakcija koja je bila vrlo ružna od strane skupine koju je vodio Mile Martić. Pa Perica Jureć je u početku bio prilično drzak i bezobrazan. Prema tome, iza potpisnika pisma ne stoji 50 potpisa, nego stoji srpski narod. Stoji ovaj narod koji ovdje se okuplja i čeka rezultate ovih razgovora. Tada nisam vidio u životu čovjeka koji se toliko preplašio kao on. Mislim da je u roku pola sata, 10 puta odlazio u WC, najvjerovatnije dobio proliv ili nešto slično. A izvana je par tisuća ljudi je na cesti oko zgrade, jel? To je vriska, galama, jel? I veli mi Joža, kaže, Boga li ti tvoga državu im obeća i samo da žive glave izvučem odavde, jel? Jer je bio ambijent predvješan. Sa sastanka su otišli uz našu pomoć. Mi smo ih bukvalno izvukli, rekli smo narodu da ih ne dira. A poslije toga oni više nisu imali nikakvu vlast u Kninu. Šef policije iz Zubar pokušali su pretvoriti prosvjed u pravu pobunu. Ja sam dobio zaduženje da se spremam i na oružani otpor i da od Jugoslavije dobijemo pomoć ili u oružju ili da tadašnja Jugoslavenska narodna armija bude ta koja će zaštititi ovaj narod. Ali da bi srpska pobuna uspjela, trebala je potporu Beograda, glavnog grada Jugoslavije i Srbije. Srpski predsjednik Slobodan Milošević spremno je potpirio nemir u Hrvatskoj. Vi niste predsjednik samo jedne države. Pobunjenički gradonačelnik Nina postao je čest gost u Beogradu. Milošević je proslijedio zahtjev za vojnom potporom svojem najbližem suradniku. Mene je zvao Slobodan Milošević i tražio je da ja hitno primim Srbe iz Hrvatske, koji su tražili kod mene razgovor kao predsjednika predsjedništva Jugoslavije. Te je godine Srbija držala mjesto predsjednika predsjedništva SFRJ, tijela koje je bilo vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Kninski Srbi našli su saveznika na pravom mjestu. Tražili su se nešto uradi jer se približava vrijeme nezavisne države Hrvatske i čitave politike koju Pavelić vodio prema srpskom narodu, jer je i on počeo od ugrožavanja nacionalnih prava do genocida. Bili su jako uplašeni.
Nakon toga je čovjek zadužen za javni red i mir u Jugoslaviji, a koji je također bio Srbin, savjetovao posjetiteljima iz Knina kako da provedu svoju pobunu. Praviti barikade. I to sam ih učio. I noću da čuvaju stražu. Ko ima šta, ko nema oružje, ima lovačko. Nešto mora da čuje. Znači da se čuva straža nekoliko meštana, da budu budni stalno, da ne bi upali ustašeno. Iako nije bilo konkretnih obećanja od gospodina Jovića, osjećao sam da bi na neki način moglo da nam se pomogne. Naoružani ne samo savjetima, kninski su Srbi postavili barikade. Beogradska je televizija spremno iskoristila strah svoje srpske braće u Hrvatskoj. 3:30. Nalazimo se na poziciji na kojoj stražu čuva. Narod pomalo, kako da kažem, preplaše i ljudi čuvaju stražu da bi zaštitili svoje živote, jer poučeni su nekim iskustvima iz prošlosti koje su se desili. I nastoje da se to nešto ne ponovi sada u ovo vrijeme. Djevojke u ljetnim haljinama vole. Djevojke u ljetnim haljinama vole. Kninska kriza buknula je u jeku turističke sezone. We think the scenery is absolutely superb and Yugoslavian people are so friendly. Ugrožen je turizam, važan izvor prihoda hrvatske vlade. A srpska manjina u Hrvatskoj prepriječila je ključne cestovne i željezničke veze između hrvatskog glavnog grada Zagreba i obale. U hrvatskom gradu Splitu, gdje je trebalo započeti europsko prvenstvo u atletici, predsjednik Tuđman našao se pred dilemom. Treba li djelovati protiv srpskih pobunjenika? A ako to učini, hoće li se uplesti jugoslavenske savezne vlasti? Ja sam tada bio u Splitu i naredio sam nekim ljudima u Ministarstvu unutarnjih poslova da sa specijalnim odredom uđu u Knin i da razruže Martića. On mi je rekao, kaže, izvoli, uzmi helikopter i izvoli otići u Knin. To je nadležnost Ministarstva unutrašnjih poslova, izvoli se pojavi dolje, izvoli napraviti sve da se uvede red i mir. Ministar je osjećao nelagodu. Kninska se pobuna širila i znao je da njezine vođe imaju potporu Beograda. Deklaraciju o suverenosti i autonomiji srpskog naroda. Ja sam mu kazao, ali sigurno će nas zaustaviti armija. Kaže, neka se usude sam. Tri policijska helikoptera poletjela su iz hrvatskog glavnog grada Zagreba. Kontroli letenja naveli su da prevoze opremu na obalu. Zapravo su bili krcati hrvatskim specijalcima, koji su se trebali pridružiti postrojbama na terenu i napasti srpske pobunjenike. 10 minuta nakon poljetanja, kontrola letenja upozorila jugoslavensku armiju da helikopteri lete prema Kninu. Prenijeto je iz generalštaba, rekli su mi da im prenesem i da im praktično zahtevamo da ih vrate, ako i ne vrate helikoptere, da ih oborimo. U niskom letu su išli iznad nas, jeli, da bi nam dali do znanja koliko smo sitne ribe. Jeli. I u jednom momentu se javlja taj pilot koji je decidirano izjavio, veli, ili se vratite nazad u bazu ili vas rušimo. Mi smo tada okrenuli, ova dvojica se okrenula i vratili smo se u Zagreb. Predsjednik Tuđman sad je bio siguran da izazov kninskih Srba nije samo lokalna svađa. Mi smo bili suočeni, znači, sa jednim unapred određenim programom kako da se podigne pobuna protiv demokratske vlasti. Zove me Tuđman telefonom iz Zagreba, sav uzbuđen, i kaže, ovo je katastrofa.
nama ne daju da vršimo legalno izabranu vlast. Je li smo mi legalno izabrana vlast ili se nas ovdje hoće srušiti, ne znam u čemu se radi. Sve se to diktira iz Beograda, sve se to sprema u Beogradu. Oni su to odbili i ispričavajući se da, da vojska da nije dala nikakav nalog za sprečavanje hrvatskih helikoptera, nego da je to bilo zbog tehničkih razloga oko dozvole prilijetanja itd. No, nama je bilo jasno o čemu je riječ. I tako su Srbi dobili prvu rundu. Kninski Srbi proglašavaju svoju malu Srbiju, područje u koje Hrvati nemaju pristup. Hrvatska televizija tu pobunu naziva balvanskom revolucijom i pokušava šalom umanjiti problem i svesti ga na djelovanje šačice pijanih Srba. Ali to nije bila šala predsjedniku koji je bio izabran da obnovi hrvatski ponos. Jugoslavenska armija ponizila ga je, a on na to nije imao čime odgovoriti. Zbog toga sam ja otišao kod predsjednika Tuđmana i rekao da mi ne imamo više šta čekati, da očigledno, a ja sam to i očekivao, armija neće naoružavati našu policiju, a ona je prema zakonu bila dužna to činiti, nego da moramo to činiti sami. On se s tim saglasio. Taj je umirovljeni general Jugoslavenske armije pokrenuo tajnu misiju. Na samom je početku naišao na teškoće. They approached us about supplying them with arms. They said they wanted to improve their police techniques and their police force. And I have to say, I did not hesitate a nanosecond before I recommended to Washington that we turn them down. And we certainly did not want to be arming a Croatian police force so it could oppress Serbs. Hrvati su potražili druge partnere. Ja sam posjetio Budimpeštu i da smo tamo u dogovoru sa odgovarajućim organima Mađarske napravili ugovor o isporuci naoružanja. Kada smo mi Eurocheckom zagarantirali plaćanje, mi smo poslali tamo dva šlepera. Dva kamiona natovarena Kalašnjikovima stigla su na mađarsko-hrvatsku granicu u ranim jutarnjim satima. Ali to je netko dojavio Beogradu. Ja sam se isto nalazio na tom prelazu i osmatrali smo iz onog pojasa gdje se vojska nalazi sa jedne osmatračnice. Mi u stvari nismo znali precizno da se radi o uvozu oružja. Mi smo znali za nešto tajno što se dešava na granici i propušta mimo kontrole u čemu učestvuju čelni ljudi ovaj sud. Kamioni su nestali u noći. Jugoslavenska vojna obavještajna služba pokrenula je veliku operaciju ne bi li dokazala tko stoji iza krijumčarenja. Počeli su da nam postavljaju i zasjede. Počeli su ispitivati u Budimpešti i tako dalje. Vrlo agresivno su nastupili prema Hrvatskoj. Rekao sam tim ljudima po prilici. Ako ne možemo avionom, ne možemo brodom, ne možemo vlakom, ne možemo kamionom, možemo li mravima? Nastala je konsternacija u dvorani. Kakvi mravi? Četverotočkaši, mali. Shvatili su svi. I krenulo je. Bilo je sitnih zapljena. Ali, Boga mi je dosta i došlo toga. Samo je vojska Jugoslavenske federacije mogla zaustaviti Hrvate. Demonstracija sile uspjela je odvratiti hrvatske helikoptere koji su letjeli prema Kninu. Ali sada se je vrhovno zapovjedništvo suočilo s činjenicom da se hrvatska vlada opremala za ustroj suparničke vojske.
zakonsku obavezu imao, jer je to uvoženje oružja da bi se izvršila oružana pobuna protiv međunarodno pravno priznate države, koja je međunarodno pravni faktor, koja ima svoj ustav. Ali ti krijumčari oružja bili su demokratski izabrana hrvatska vlada. Njihovo uhićenje bilo bi politički opasno, pa je armija postupala oprezno. Početkom siječnja 1991. godine izdana je naredba usmjerena protiv Hrvata. U roku od 10 dana trebalo je predati sve ilegalno oružje. Hrvatski ministri otvoreno su prkosili naredbi. Pa gospodo, zar vi mislite kad pojedine policijske stanice, pojedine općine otkazuju lojalnost Republici Hrvatskoj, da ćemo mi onda kupiti dva šlepera naliv pera da bi pisali nemojte nas napadati. Moramo poručiti gospodinu Martiću da će hrvatski barjak doći u Knin i hrvatski grb da će doći u Knin. Mesić je zatim telefonirao u Beograd da bi srpsko vodstvo obavijestio o koracima koje će njegova vlada poduzeti i pokušaju li ih razoružati silom. Mesić je rekao da ukoliko se to ne prihvati što on traži, onda će uraditi sljedeće. Tačno od A do Š da zapišem, da slučajno ne ispadne da mi nije rekao. Prvo, proglasit će odcepljenje. Drugo, zatražit će od Savjeta bezbednosti intervenciju mirovnim snagama da njih zaštiti od nas, iako se oni naoružavaju protiv sopstvene države. Treće, povući će sve kadrove iz organa federacije. Pitao sam ga da li su svjesni da su odabrali rat. Hrvatskim glavnim gradom, Zagrebom, širio se strah da će se pokrenuti jugoslavenska armija. Velike mase molile su za mir. Predsjednik Tuđman sazvao je izvanrednu sjednicu svojeg parlamenta. Prvo, svaki čin pravnog ili fizičkog nasilja koji bi bio suprotan Ustavu Republike Hrvatske smatrat ćemo ugrožavanjem ustavnog poretka Hrvatske, pa bi se svaka represivna akcija smatrala činom okupacije. Tijekom zasjedanja Tuđmanu je stigao poziv u Beograd da se suoči s jugoslavenskim vodstvom i armijom. Ljudi su me i sa suzama u očima iz prijateljskog kruga i drugi uvjeravali baš u parlamentu da ne idem. Širile su se glasine da će Tuđman i njegovi ministri biti uhićeni i oduli u Beograd. A osim toga, nema drugom. Ni onima, nasuprot nama, ni nama, nego da razgovaramo i tražimo rješenje. Čak sam smatrao intimno u sebi, ukoliko bi me ubili, da bi to bilo pred svijetom upravo dokaz toga da idu protiv hrvatske slobode, protiv hrvatske demokracije, prema tome u interesu Hrvatske. I zbog toga sam otišao. Predsjedništvo, koje je imalo vrhovnu vlast u Jugoslaviji, bilo je tijelo koje je moglo zapovjediti armiji da krene na Hrvatsku. Te su se večeri sastali u Beogradu kako bi raspravili hrvatsko odbijanje da preda oružje. Svaka je republika imala glas u predsjedništvu. Mesić je apsolutno odbio bilo kakvu aktivnost koju možemo učiniti, a i drugi članovi predsjedništva su bili u velikoj nedoumici šta da se radi, jer kao što se zna, to je bio trenutak kada treba povesti vojnu akciju. Članovi predsjedništva nastavili su raspravu čekajući dolazak hrvatskog predsjednika. Prvi čovjek jugoslavenske vojske izašao je na izgled s bezazlenim zahtjevom. Bila to zamka. Nekoliko minuta prije pola osam, kad su inače bile vijesti, general Kadijević je predložio jednu stanku da bi bilo dobro vidjeti vijesti, pa onda da nastavimo s radom. Kao i cijela zemlja, državno predsjedništvo gledalo je program koji je, kako je pisalo na ekranu, snimljen VHS kamerom bez znanja osoba koje su snimane.
Na filmu je prikazan glavni hrvatski kupac oružja kako govori o onome što su snimatelji filma nazvali terorističkim postrojbama u Hrvatskoj. Ima ukupno na 5. armijskoj prevlasti 91 rešena. Da. To je kupci i vojne službenike i miličare i kazne. To je 9.000. I 18.000 vojnika. Na cijeloj teritoriji 5. Evo, znači Slovenija, cijela Hrvatska i deo Bosne. A mi imamo sad naoružani 80.000 za Kalašnikovim. Jugoslavenska obavještajna služba koja je snimila film ispresjecala je materijal javnim izjavama predsjednika Tuđmana. A što se tiče naoružanja, nismo naoružavali HDZ-ovce. Vi niste u toku onda, ljudi moji, pa mi smo s njima na u ratu. I po ratu s njima. S kim? S vojskom. Srpski predsjednik predsjedništva potiho je uživao u nelagodi svoga hrvatskoga kolege. Nisu prosto mogli svojim očima da veruju kako je to moglo sve da se snimi. U kancelarijama u kojima su se oni dogovarali, ne dogovarali, u kojima su govorili o stravičnim zločinima koje žele da vrše. Ja sam polazio od toga da je to sve montaža, da eventualno možda ima nešta i istinitih snimaka, ali da je to sve s jednom tehnikom moguće učiniti. Odjednom su rekli da je to čisto montaža sa kojom se želi srušiti hrvatska vlast, a u stvari su uhvaćeni na delu. Kad se je predsjednik Tuđman na posljedku pridružio sastanku, umjesto da reagira na film, uputio upozorenje ministru obrane generalu Kadijeviću. Prema tome da bi na njemu osobno bila odgovornost za krvoproliće u Hrvatskoj, za obaranje hrvatske vlasti. Njegovim se dolaskom atmosfera nije poboljšala uopšte. Cijele noći je drama bila, svak svakoga je optuživao. Kad je meni rekao kad je treba da baci na koljena Tuđmana i to HDZ rukovodstvo, jer je to u toj mjeri očevidno da oni na jedan krvav način žele da izvrše razračun u Jugoslaviji, da to ne može proći, a da ne bude u javnosti u Hrvatskoj. Te noći činilo se da je armijska taktika uspjela. Izolirano u srpskoj prijestolnici, hrvatsko je vodstvo popustilo. Tuđman je bio prisiljen obećati kako će jugoslavenskoj armiji dopustiti da uhite odgovorne za krijumčarenje oružja. A ja sam... Vratio se u Zagrebu sitne sate, iscrpljen. Ne znajući kako će reagirati njegov narod, zabrinutim novinarima nije spomenuo svoje obećanje. Da će sada naši ljudi u Hrvatskoj moći mirno spavati, da ćemo se moći posvetiti drugim poslovima, a ne se pribojavati da ćemo noću ili ujutro biti iznenađeni tenkovima, vojnim udarom i tako dalje. Kad se Tuđman probudio, shvatio je da je u njegovu narodu strah ustupio mjesto slavlju. Siguran na domaćem terenu, Tuđman je povukao obećanje dano u Beogradu. Umjesto da pomogne armiji uhititi krivce, uveo je zakon kojima je svojim ministrima dao imunitet. Glavni krijumčar oružja osobno se pojavio na hrvatskoj televiziji da bi odgovorio na pitanje je li film krivotvoren. Gledali smo jednu konstrukciju, jedan falsifikat koji je istina dugo... Nakon što je napustio studio, general je odmah pokrenuo istragu da otkrije tko ga je odao. Martin me sreo i rekao mi je, kaže, samo su dvojica ljudi me mogla u sve ovo uvaliti. Ko su ta dvojica ljudi? Kaže, to je jedan kome vjerujem beskonačno. A velim, ko je drugi? Drugi sam ja. Kaže, tako je. Generala su snimili kad je pokušavao uvjeriti dva časnika Jugoslavenske armije da ukradu oružje za Hrvatsku. Grupa koja je bila okupljena je bila zaista od visokog povjerenja. Ja evo sad mogu da kažem
da sam imao neograničeno povjerenje prema Jagaru. Ali je jedan od njih, iako Hrvat i generalov kućni prijatelj, bio je odan Jugoslaviji. Skrio je video kameru u svoj televizor. Tako da nije dobro nekad nimat ljude kojima beskonačno vjerujete oko sebe u takvim poslovima. Hrvatska televizija rugala se nemoći Srba, Miloševića, Jovića, jugoslavenskog ministra obrane i njihove šarene družbe srpskih nacionalista. Hrvati su se izvukli. Predsjednik Milošević sada se proglasio čuvarem Jugoslavije. Uvjerio je generale kako federaciju mogu spasiti jedino tako da armija razoruža Hrvate. Ali je generalima zato trebala zapovjed predsjedništva, koje predstavlja sve republike. A da bi se uvjerilo predsjedništvo, trebalo je biti pravi Machiavelli. Demonstracije u središtu Beograda, njegova glavnog grada, pružile su Miloševiću priliku da pokaže kako se armija može uporabiti. Okupljeni na proljetnom suncu, demonstranti su zahtijevali slobodu tiska u Srbiji. Ljudi su bili krajnje mirni, bilo je dosta burnih izliva emocija, bilo je dosta skandiranja, uzvika. Međutim, ljudi su mirno stajali i slušali govornike. Ali Milošević to nije tako shvatio. Zvao me prvo Milošević i rekao mi je da je čitav haos. I sam je govorio o tome da bi možda bilo potrebno da vojska pomogne. Boris Aviović, Miloševićev najpouzdaniji saveznik, još je bio predsjednik predsjedništva koje je nadziralo vojsku. Nazvao je kolege u predsjedništvu. very soon after the beginning of the demonstration in Belgrade, Jović called me. To je oko podne. Negde između 11 i 12 možda. He was telling me, Vasil, this is a matter of historic vote. We have to block this because a war will erupt. This is a completely illegal action. It is meant to destabilize Serbia and Yugoslavia, that the army has to act. Vasil Tupurkovski bio je iznenađen jer su demonstracije koje je pratio na televiziji, premda masovne, bile mirne. Odbio je glasovati za slanje vojske. Nedugo nakon toga angažirana je srpska policija. Negdje na polovini govora gospodina Paroškog, odjednom u sredinu te gomile doleteo je jedan suzavac i ljudi su prosto počeli spontano da beže. S obzirom da je policija bila skroz okolo demonstranata, logično je bilo da na tim krajevima dođe do sukoba demonstranata i policije. Srbijansko vodstvo tražilo je izlazak tenkova na ulice 3 sata prije toga. Sada su njihovi argumenti bili čvršći. Finally, about 6 o'clock in the evening, when Jović called me for the 7th or 8th time, I told them, okay, I will vote yes, because I saw that there are casualties. Others will come, for sure. Everything was getting out of control. It was obvious. We were watching the television. Nazvao sam članove predsjedništva koji su mi dali saglasnost da će vojska u stvari prošetati kroz Beograd i odvratiti demonstrate od vandalizma. Tada je načelnik glavnog stožera JNA nazvao srbijanskog ministra unutarnjih poslova.
Evo snimke onog što mu je rekao. Znamo da bi sve tvoje snage, kad se vojska pojavi, trebalo da krenu u akciju. Da biju do iznemoglosti. Bez upotrebe oružja, da prate vojsku i da biju tamo i da biju na drugim pravcima. Da se jednostavno napravi jedna akcija juriša u kojoj treba da se bije do iznemoglosti. Za manje od sat vremena Milošević se pojavio na televiziji da bi opravdao intervenciju JNA. Danas je u Srbiji, u Beogradu, napadnuta najveća vrednost koju ima naša zemlja i naš narod. Ugrožen je mir. Zato se snagama haosa i bezumlja Srbija mora suprotstaviti svim ustavnim sredstvima i zato tražim i zahtevam... Milošević je uspio jedanput izvući tenkove iz vojarnica. Sad je mogao poduzeti sljedeći korak prema njihovoj intervenciji u Hrvatskoj. Počelo je televizijskim priopćenjem. Watching television at about 11 o'clock, even, maybe even midnight, something like that. All of a sudden the program was interrupted and we saw Jović. U tim okolnostima, na zahtev Saveza... Srbijanski predsjednik kolektivnog jugoslavenskog predsjedništva zaprepastio je svoje kolege. Tells the members of the presidency on television that we have a meeting of the presidency as a supreme command. The next day, 3 o'clock, 4 o'clock in Belgrade. Slovenski predstavnik bojao se doći. A Hrvat, premda je strahovao da će biti uhićen, smatrao je da mora prisustvovati kako bi utjecao na svoje kolege. Pri dolasku u zgradu predsjedništva dočekali su nas vojni autobusi sa predstavnicima vojske koji su rekli da će sjednica biti u vrhovnoj komandi. Colonel came up to us and he showed very dramatically and orderly that we have to enter the bus. To je jedna predigra, da je to pokušaj u stvari stvaranje impresije jakosti vojske, ozbiljnosti situacije. Message was very afraid. You could notice that immediately, you know, all set up like that in the back. Samo su srbijanski predsjednik predsjedništva i ministar obrane znali što se sprema dok su drugi članovi ulazili u dvoranu. We entered the meeting room. It was very cold. I would say not more than 14. The presidency was there trembling before the military. The camera was on. Never before we saw a camera. Snimala se svaka riječ. Bio je to dio plana vojnog vodstva da zastraši predsjedništvo. Srbijanski predsjednik predsjedništva dao je riječ ministru obrane generalu Kadijeviću. Na djelu je perfidan i do kraja razrađen koncept razbijanja Jugoslavije. Da se izazivanjem građanskog rata stvore uslovi za spoljnu intervenciju i definitivnu uspostavu marionetskih režima na prostoru Jugoslavije. Ministar obrane tada je predložio da se odmah proglasi izvanredno stanje u cijeloj zemlji. The army proposal was given in a form to that you cannot turn it down. It was the responsibility of the presidency to save the country from civil war. This was the explanation, and to most of us it was clear that truly that kind of situation existed. Ali Hrvat nije htio ni čuti. Srbija može biti velika, ali te prostore mora osvojiti armija. Ona ne može do hrvatskih prostora doći bez armije, a to je rat. Ja sam ga uvijek pokušavao kao i sve njih razuvjeriti, htio sam ih vratiti u realnost, htio sam mu pokazati da nije krivnja na Hrvatskoj. Sada donijeti odluku da suspendujete sve to što je zakon i što ste naredbu donijeli. Izvolite. Izvolite. Kucnuo je trenutak odluke. Srbijanski predsjednik predsjedništva trebao je potporu petorice od 8 članova s pravom glasa. Prvo se obratio pouzdanom savezniku.
Prihvatam. The vote was yes by Kostić. I said next to him second, and I said no. Mesić was next to me as vice president. He said no. And then Jović, yes. And Bučin, yes. So it was 3-2 when the vote came to Sapunđiju. Da li si ti dobio dovoljno odgovora ili još da odgovara na to? Dobro. Dobro, znači prihvataš. So they had the 4 votes already and they needed the 5th vote. Bogić, izvoli. Imam odgovornost da ne dođe do građanskog rata i mislim da ga moramo spriječiti svaku cijenu. Sve je ovisilo o glasu bosanskog predstavnika. Bosna sa svojim miješanim stanovništvom muslimana, Srba i Hrvata najviše bi izgubila kad bi Jugoslavija kliznula u građanski rat. The pressure on Bogićević was tremendous. He was a Serbian, but representing Bosnia and Herzegovina and a very much orientated towards Jugoslavia. Tu su Jović i drugi očekivali da se ja ponašam na sjednici predsjedništva isključivo kao Srbin. Spreman sam da svaki dan analiziramo stanje i da svaki dan donosimo odluku. Nema mnogo logike u tome što govoriš, ali ne bih želio da govoriš. Jović started shouting, vote, what is the problem? Vote yes, vote no, but vote, Bogić, vote! Kod izjašnjavanja Bogića Bogićevića nastala je mrtva tišina. Sada mislim da ne bi bilo produktivno. Zaključujem sednicu. Bosna je osujetila namjere vojske i Srba. Ali u obližnjoj srbijanskoj predsjedničkoj palači Slobodan Milošević bio je korak ispred svojih protivnika. Objavio je da se Srbija i njezini saveznici povlače iz predsjedništva. Predsjedništvo SFRJ odavno ne funkcioniše, a iluzija o nastojanjima predsjedništva Jugoslavije i naporima kojih u stvari nema, od noćas je definitivno mrtva. To nije korak nazad, već korak napred, jer je i gruba istina bolja od iluzija i obmana. Milošević je pokušavao uništiti vrhovnu vlast u Jugoslaviji, tijelo koje upravlja vrhovnim vojnim zapovjedništvom. Armija može da kaže, pošto nemamo vrhovnog komandanta, a mi smo prisiljeni da sami takvu odluku donesemo i da te paravojne jedinice suzbijemo. To je bilo naša formula. Milošević i Jović htjeli su vojsci odriješiti ruke da pokrene rat protiv Hrvatske, ali nisu bili sigurni kako će reagirati Zapad. Američki ambasador Zimmerman tražio zvanično prijem kod mene. What I said to Jović was that we were very anxious that force not be used in Croatia. Oni faktički se slažu sa stvaranjem paravojnih jedinica kojima legalna država ne može ništa. He said to me, Mr. Zimmerman, he said, and I think he shook his fist at this point, that Mr. Zimmerman, he said, how many armies does the United States have? How can you tolerate having more than one army in your country? How can you expect us not to react when the Croats are trying to build their own army? Ali se iz toga vidi već najava zvaničnog pritiska najveće svjetske sile na našu državu, na našu vlast. Srbi su se obratili tradicionalnim saveznicima. Ja mislim da ovo do sada nije ni objavljeno, nikada i nigde. Mi smo se tada konsultovali, Kadijević i ja, da izvršimo određenu konsultaciju u Rusiji. General se u Moskvi u najvećoj tajnosti sastao s okorjelim komunistima u vodstvu Sovjetskog ministarstva obrane. Dogovorili smo se da on postavi pitanje
ako mi izvršimo nasilno oduzimanje oružja Hrvatima i ako zapadne zemlje izvrše vojnu intervenciju, da li će nas Rusi zaštititi? Sovjetski ministar obrane dao je generalu Kadijeviću pojedinosti svojih obavještajnih izvještaja. Oni su pokazivali da je jugoslavenska armija mogla slobodno zanemariti upozorenja sa zapada. Nije to znao niko, ni jedan član predsjedništva, ni niko, apsolutno samo ja. To su naše interne stvari, mi radimo ono što imamo pravo. To su informativne stvari koje nisu nikakve odluke. Uvjereni da mogu slobodno djelovati, Milošević i Jović otišli su u glavni stožer jugoslavenske armije da bi pokrenuli vojnu operaciju koju su zajednički planirali. Većina strateškog kadra i vojničkog kadra i naroda, naročito ovih delova ovdje sada u Saveznoj Republici Jugoslaviji, priželjkivali su da dođe do vanrednih mjera i da vojska preuzme stvar u svoje ruke. Samo 5 dana prije toga, na sastanku predsjedništva, ministar obrane general Kadijević jasno je objavio svoje namjere. Ja ću vam reći da će i bez tih zaopštenja vojska krenuti da izvrši ovo sve što je naredba. Ali sada, kada je trebalo djelovati, njegove kolege urotnike dočekalo je iznenađenje. General Kadijević je okljevao. I vojska je onda, kao što sam vam rekao, procenila da bi to bilo smatrano kao vojni udar, da bi to niko ne bi iz međunarodne zajednice priznao i da bi to vodilo u potpuno suprotnom pravcu nego što bi bilo rješenje za krizu u Jugoslaviji. On je van sumnje želio Jugoslaviju pod svaku cijenu braniti i tako dalje, ali to da istupi sa oružanim snagama, sa armijom, da to učini, to on nikada u svojoj svijesti i u svom načinu razmišljanja uopće nije mogao akceptirati. Prvi general u Jugoslaviji pokvario je Miloševićev plan. Retke ostanke, oružje. I uživajte u izgledu ovih mladića. 10 dana poslije, predsjednik Tuđman otvoreno se razmetao svojim novim oružjem. Hrvatska je odabrala put prema neovisnosti. Znamo da će i čitav hrvatski narod ustati na noge kao jedan ako će tu suverenost trebati braniti. Činilo se da Milošević prihvaća neizbježno. Sazvao je sastanak na vrhu s Tuđmanom da bi s njime razradio podjelu Jugoslavije. Ali i srbijanski vođa imao je druge planove. Smatrao je da treba to da nas ozbiljno upozori da mi svoju taktiku prilagodimo. Treba vojsku tamo rasporediti oko srpskih prostora, prepustiti Hrvatima da izazovu sukobe i onda zadržati te teritorije. Nedaric, preveo Tomislav Pisk, tonski obradio Željko Grgurić, čitao Miljenko Kokot, pripremila Gordana Klajić. Obrada Hrvatska radio televizija 1996.